dobro i spalo na kraju, pomalo zahvaljujući znaju. Ovako je u Podgorici obilježen Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Lica sa invaliditetom i dalje su suočena sa mnogo većim rizikom od društvene isključenosti nego bilo koja druga grupa u društvu, ocijenjeno je na konferenciji organizovanoj tim povodom. Lica sa invaliditetom nijesu problem u Crnoj Gori. Problem smo mi ostali koji im nijesmo stvorili ni približno uslove kakve oni zaslužuju i kakve su njihove potrebe. Nismo stvorili uslove okruženje i pristupačnost kakve smo nama ostalima stvorili. Iako je Evropska unija kroz projekat podrška institucijama u prevenciji diskriminacije u te svrhe je izdvojila 700.000 eura, novac i praktična primjena zakona ključni su problemi kada je riječ o potrebama osoba sa invaliditetom. Ostvaren je ograničeni napredak u oblasti unapređenja položaja lica sa invaliditetom. Potrebno je izdvojiti jasna budžetska sredstva za primjenu zakona, nastaviti sa prilagođavanjem javnih objekata i postupati po preporukama ODIHR-a o pristupu policijskim stanicama za lica sa invaliditetom. Prema riječima Arijane Nikolić-Vučinić iz Ministarstva prosvjete, na obrazovnoj inkluziji u Crnoj Gori radi se duže od dvije decenije. Danas je, navodi Nikolić, prilagođeni broj učenika u odjeljenjima u kojima inkluzija postoji. Ono što je jako još bitno jeste da u odjeljenjima u kojima imamo djecu sa posebnim obrazovnim potrebama, broj djece u odjeljenju je manji nego broj djece u odjeljenjima gdje nemamo djecu sa posebnim obrazovnim potrebama. A djeca koja su učestvovala u programu poslala su svojim vršnjacima važnu poruku. Zagrmi nebo, glupe boje, zašto se svađate? Svako od vas je posebno, sve ste potrebne i važne. Vaša različitost je znak ljubavi i mira. Svaki put kada pada kiša, na nebu se javlja duga. Kada god je ogledate, sjetite se da ste potrebni jedni drugi, da bi gradili zajednički, bolji i pravedniji svijet. Bravo.